I ove godine uskrsnice osječkim umirovljenicima i socijalno ugroženim obiteljima. Djelatnici Osječkog Hrvatskog narodnog kazališta i Galerije likovnih umjetnosti imaju novi kolektivni ugovor. U Vukovaru otvoren sajam cvijeća koji će trajati do nedjelje 10. travnja. Dobro vam večer. Vrijeme je za Dnevnik Osječke televizije. Umirovljenicima koji imaju mirovine do 1.500 kuna, ali i socijalno ugroženim obiteljima, grad će darivati uskrsnice. Najavljeno je na današnjem radnom sastanku u gradskoj upravi. Grad će nastaviti i sa borbom protiv vandala i delinkvenata, i to već ovoga vikenda, udruženim snagama komunalnih redara i policije. Nakon što je prošloga vikenda uveden red u noćnim vožnjama GPP-a, ali i kažnjeno 100-tinjak osoba zbog pijenja alkohola na javnim površinama, grad i policija nastavljaju suradnju i ovoga vikenda kako bi uveli reda u noćnim satima. Poduzet ćemo sve da sigurnosno stanje na osječkim ulicama, na gradskim parkovima, trgovima, javnim površinama, javnim prometnim površinama, autobusima, tramvajima bude bolje. Surađivat ćemo ovog puta sa komunalnim redarima i očekujem da aktivnosti budu još bolje nego prošli vikend. U toj će akciji policija identificirati počinitelja i prekršaj, a komunalni redar sankcionirati. Inicijativu je na današnjem radnom sastanku u gradskoj upravi pokrenuo gradonačelnik, rekavši kako želi nastavak akcije kakva je održana protekloga vikenda. Ovo vijeće za prevenciju grada Osijeka je vijeće za prevenciju, po svim ocjenama vijeće broj 1 u Hrvatskoj. Želimo da takvi budu rezultati policijskoj upravi i ne sumljamo u idućim mjesecima i godinama da to neće biti tako. Na području policijske uprave Osječko-baranjske 10-tak je još uvijek neriješenih ubojstava, od kojih neka datiraju još iz 90-ih. Načelnik policijske uprave kaže kako je osnovao radnu skupinu koja će ponovno pokrenuti istrage. Pitanje je da li su sve mjere i radnje iz nadležnosti policije koje su se trebale poduzete. A ostalom, kako vrijeme prolazi, možda i netko spreman nam sada nešto reći što nekih ranijih godina nije bio. Ja ne bih kritizirao unaprijed, možda su kolege poduzeli ono vrijeme sve što je to bilo moguće i potrebito, ali mi ćemo si dati truda i ova radna skupina će pročešljati sva stara ubojstva do kraja godine i vjerujem da će bar netko od njih biti riješeno. Na sastanku je donesena odluka o isplati uskrsnica. Želje nam je ove godine da isplatimo i uskrsnicu i božićnicu, kako onima koji primaju naknade od strane grada kojima se pokrivaju režije, ali isto tako i umirovljenicima do 1.500 kuna koji imaju mirovinu. Umirovljenici s mirovinama do 1.500 kuna dobit će 200 kuna uskrsnice, a obitelji 300. Doneseno je i rješenje o sklapanju ugovora o izradi projektne dokumentacije za izgradnju pješačkih mostova preko kanala Crni Fok u Višnjevcu i Kravičko-Poganovačkog kanala u Josipovcu. Rok za izgradnju mostova je rujan, odnosno početak školske godine. Zaključeno je na sastanku. Djelatnici osječkih kulturnih institucija Hrvatskog narodnog kazališta i Galerije likovnih umjetnosti imaju novi kolektivni ugovor. Nakon godinu dana pregovora su osnivači grad Osijek i županija Osječko-baranjska te Hrvatski sindikat djelatnika u kulturi kao i predstavnici spomenutih institucija potpisali su ugovor na 2 godine. On, među ostalim, u predstojećem razdoblju zaposlenicima jamči nesmanjivanje plaća. Također, tijekom potpisivanja ugovora čulo se kako su materijalna prava svedena na razinu neoporezivih iznosa. Smatram da je jako važno, a to je da je uvedena jedna fleksibilnost, odnosno vezanost našega statusa i našeg materijalnog položaja sa proračunskim sredstvima. Ako se bude događalo, ne daj Bože, kako svi kažemo, da padaju plaće, odnosno da padaju sredstva proračuna, automatizmom će se događati bez pregovora, automatizmom će se događati to da ćemo mi morati podijeliti tu sudbinu. Premda se nadaju kako će biti obrnuto, odnosno da će se proračuni puniti, te će se automatski povećati prava, odnosno plaće zaposlenih. Zadovoljni su jer su istaknute velike riječi i ideje napokon stavljene na papir. Što sad predstavlja našu obavezu, kako bi to ne samo prihvatili, nego i gradili kao svoju stvarnost u okolnostima u kojima živimo, kako programski, tako i financijski. Također smo se dogovorili, ukoliko grad i županije budu dijelili božićnicu, ostala davanja, dobit će djelatnici kazališta. Ukoliko ne, neće imati ni za djelatnici kazališta. Dakle, to je princip koji treba poštivati. Ja sam zbog toga ovoga izuzetno zadovoljan.
Župan je pak naglasio kako su djelatnicima ostala ista prava unatoč smanjenom fiskalnom kapacitetu grada i županije. Ukupno izdvajamo za Galeriju likovnih umjetnosti i Hrvatsko narodno kazalište 14 milijuna i 100 tisuća kuna na razini jedne godine, odnosno u 2011. godini. Evo, moram još jednom naglasiti da Hrvatsko narodno kazalište ovdje u Osijeku je jedino nacionalno kazalište koje financira županija, u ovom slučaju Osječko-baranjska županija. Želimo visok standard za sve naše umjetnike, jer upravo kad govorimo o našoj baštini, kad govorimo o onome što je Slavonija i Baranja, što je Hrvatska, upravo to je naše kazalište i ono što imamo. Samo mi recite iznos koji grad izdvaja za HNK i za... Ove godine je to oko 12,5 milijuna kuna. Nadalje, intendant Osječkog HNK iskoristio je ovu prigodu da najavi hrvatsku svečanu praizvedbu opere Kraljevi i konjušari, koja će biti izvedena u nedjelju u 20 sati. Na roman Mire Gavrana, Kraljevi i konjušari, skladateljica Sanja Drakulić, kao što sam rekao, sve osječke snage, predstavo koje doista očekujemo puno. Inače, radnja opere zbiva se u mračnom razdoblju ranog 10. stoljeća na području iz čijeg će kamena u konačnici izniknuti povijest Hrvatske kakvu danas poznajemo. Trenutak je zao, zemlja izmorena sušama i glađu, a kralj Marun supruzi i kraljici Jeleni zdvojan prepričava zlokoban san što ga je usnuo noć ranije. Kao lajtmotiv u pozadini se čuje vapaj gladnog puka. Ima li u tome simbolike, prosudite sami. Svijest o pojasu među vozačima je na visokoj razini, ali samo ako je riječ o prednjim sjedalima. Kažu to u policiji iz koje podsjećaju kako zakon obvezuje sve putnike u automobilu na korištenje sigurnosnog pojasa, dakle i one na stražnjim sjedalima. Nepoštivanje se kažnjava kaznom od 500 kuna. Prometna policija najavljuje jači nadzor upravo po ovome pitanju. Vezanje na stražnjim sjedalima automobila nije prepušteno procjeni putnika. Obvezu vezanja na svim sjedalima u vozilu zakon zapravo nalaže još od 2004. Ali su do sada stražnja sjedala kod građana uglavnom padala u drugi plan. No policija ne poznaje prvi i drugi plan, nego samo zakon. To za većinu građana znači mijenjanje prometne kulture, te obvezno vezanje putnika i na stražnjem sjedalu, o čemu naime može ovisiti sigurnost svih u vozilu. Istraživanja su naime pokazala, nevezani putnici na stražnjem sjedalu ozbiljno su ugroženi, ali bez pojasa oni su opasnost i za prednje putnike u slučaju sudara. Ishod je često fatalan. Od siline udarca tijela vozača, odnosno tijela putnika na zadnjim sjedištima odraslih osoba poletile su tolikom brzinom i snagom da su usmrtili one koji su bili vezani, a to je bio vozač i suvozač. Statistike sa cesta to dodatno potvrđuju. S uporabom pojasa i na stražnjem sjedalu one bi bile vjerojatno drugčije. Što se tiče statističkih pokazatelja koji se odnose na područje Republike Hrvatske, omjeri su 20% od ukupno poginulih u prometu prošle godine, znači 2010. 20% je upravo putnika i to u najvećem mjeru putnika u osobnim vozilima. Zbog jačanja svijesti građana po ovom pitanju, policija narednih dana pokreće pojačan nadzor poštivanja najčešće kršenih prometnih propisa. Sljedeći petak, prometna policija će provesti tu ciljanu akciju upravo na prekršaje nekorištenja sigurnosnog pojasa, kako kod vozača i suvozača, tako na putnika na zadnjem sjedištu, posebnim naglaskom na smještaj djece. Za nevezanje na stražnjem sjedalu predviđene su dakako novčane kazne. Tko će ih platiti, stvari dobi. Kod maloljetnih nevezanih putnika kaznu dobiva vozač vozila, a ako je putnik bez pojasa na stražnjem sjedalu punoljetan, bit će pak on olakšan za 500 kuna. A policija je danas imala posla i na prometnici koja od Osijeka vodi prema Čepinu, gdje je na snazi privremena regulacija prometa. Pa iako se zbog otvorenja trgovačkog centra Avenue Mall očekivalo velikih gužvi tijekom dana, ipak nije bilo. No za svaki slučaj policija je promet prema gradu usmjeravala obilazno. Velike prometne gužve nije bilo ni sinoć kada je ovaj trgovački centar otvorio svoja vrata. 80 trgovina na 26.000 kvadrata uz 1200 parkirnih mjesta od danas su na raspolaganju kupcima u drugom trgovačkom centru otvorenom u Osijeku u samo dva tjedna. Ova činjenica nimalo ne iznenađuje lokalne dužnosnike, jer je Osijek oduvijek bio sjecište puteva i mjesto susreta. Gledajući naš potencijal, gledajući našu prerađivačku industriju, gledajući naše sveučilište sa 22.000 studenata, gledajući naš sport kulturu, ali gledajući ovih dana trgovačke centre kako niču, onda sigurno da moramo reći da grad Osijek svaki dan u sve veća i snažnija metropola Slavonije i Baranje.
Avenue Mall investicija je poljske kompanije GTC koju je gradio varaždinski Zagorje Tehnobeton. Financirana je sredstvima Svjetske banke za obnovu i razvoj koja u hrvatske nekretnine već godinama ulaže značajna sredstva. Mi vjerujemo da će hrvatsko gospodarstvo ponovno krenuti putem rasta i smatramo važnim da tržište nekretnina i dalje doprinosi poticanju tog rasta. Tijekom sljedećih dana, ukoliko zatim bude potrebe, prometna policija regulirat će promet na ulici Svetog Leopolda Bogdana Mandića kako bi zadržala protočnost prometa u blizini trgovačkog centra. Drugi sajam cvijeća otvoren je danas u Vukovaru. Do nedjelje će Vukovarci, ali i svi posjetitelji sajma, uživati u bogatoj cvjetnoj ponudi više od 30 izlagača. Osim ponude cvijeća i cvjećarskih proizvoda, zainteresirani će moći i dobiti korisne savjete od stručnjaka, saznati sve o zaštitnim sredstvima u cvjećarstvu, ali i dobiti korisne smjernice od uzgajivača ljekovitoga bilja. U Vukovaru je danas svečano otvoren drugi sajam cvijeća. Sudjeluje 30 izlagača koji se bave uzgojem, proizvodnjom i prodajom cvijeća i cvjećarskih proizvoda. U ponudi je i veliki izbor lončanica, keramika, posude za cvijeće, ali i dodatna vrtna oprema. Izlagači su pokazali svoj interes, vjerojatno i ekonomski, a i građani koji kupuju te sadnice i sigurno kako uljepšuju svoj dom u dvorištima, ali tako i ispred kuća, i siguran sam da će doprinijeti jednom ljepšem izgledu grada Vukovara. Kako to obično biva, vlasnici okućnica s dolaskom proljeća kreću u nabavku. Bitno je što ljepše ušareniti balkon ili terasu da svi susjedi zavide. Iskreno, ako vam je to misija ovog proljeća, na ovom ćete mjestu pronaći sve potrebno. Evo i dokaza. Imamo ovu puzavu pelargoniju, imamo dipeldeliju, ovu puzavu lijepu, engleske pelargonije, muškatle imamo. Muškatle tamo imamo one duple puzave, obične puzave, lončanice imamo po 30. Kako se kreću cijene? Pa od 3 do 30 kuna. Za što se građani najčešće odlučuju? Pa za ove ljetnice. Ja nisam baš nešto iskusan vrtlar, ali evo, primamile su me ove različite boje i evo, uzela sam nekoliko trajnica i pelargonija, tako da malo ukrasim svoj vrt. Želja organizatora je da sajam postane tradicionalni po uzoru na ostale sajmove koji se održavaju u gradu na Dunavu. Ako do sada niste, još stignete posjetiti Trg Republike u Vukovaru, jer on će do nedjelje biti prava cvjetna oaza. Ženski Lions klub Mursa već je poznato redovito organizira različite aktivnosti sa ciljem pomoći onima kojima je uskraćen dio radosti življenja. Tako su ovoga puta Lionsice ujedinile snage i pomogle ljudima u potrebi. Udruzi slijepih Osječko-baranjske županije. Predstavnice Lions kluba Mursa u ožujku su organizirale u dječjem kazalištu Branka Mihaljevića predstavu Diva u kojoj su sudjelovale Marija Sekelez i Natalija Đorđević. Novac prikupljen od prodaje ulaznica odlučile su donirati Udruzi slijepih Osječko-baranjske županije. Kupili smo im stol za masažu i paravan jer smo čuli da postoji pet članova njihovi koji su obučeni za medicinsku masažu. Drugi stol je donirala naša članica Sofija Vidaković koja se uključila isto tako u akciju još dodatno, jel? Tako da, da mislim da ćemo im ovom akcijom, jel, pomoći u njihovom radu. Poznato je kako slijepe osobe imaju istančan osjet dodira. Upravo ih ta informacija stavlja na vrh ljestvice gdje mogu konkurirati ostalima. Masaža nije teška jer ne podrazumijeva snagu nego tehniku i znanje, ističu u udruzi. Ovo je hvale vrijedna donacija, prije svega zato što nama fali stol jedan, a oni su nam donirali dva. I to je stvarno velika pomoć jer omogućiti nekom da živi od svoga rada, mislimo da je to u biti rješenje naših svih poteškoća. Za sutra nam prognostičari najavljuju pretežno sunčano vrijeme s povremenom umjerenom naoblakom. Zadržit će se vjetrovito, te se u Slavoniji očekuje umjeren mjestimice i jak sjeverni i sjeverozapadni vjetar. Temperatura zraka kretoće se od jutarnjih 11 do najviših dnevnih 19 Celzijevih stupnjeva. Na kraju smo dnevnika. Hvala što ste bili s nama i doviđenja.
Osječki gimnastički reprezentativci Robert Seligman i Tomislav Marković nisu se uspjeli kvalificirati u finala po spravama na četvrtom europskom pojedinačnom prvenstvu, što se od 4. do 10. travnja održava u Berlinu. Seligman je osvojio 9. mjesto na konju s hvataljkama s ocjenom 14,700, što mu je bilo dovoljno samo za status prve pričuve u finalu, u kojem će se u subotu za medalje boriti 8 najboljih vježbača. Razočarenje Seligmanovim plasmanom tim je veće jer je kao 8. u finale ušao Mađar Hidvegi s istovjetnom ocjenom. Utješna nije niti činjenica kako su u kvalifikacijama na konju s hvataljkama samo 3 gimnastičara dobila ocjenu veću od 15.0. Još slabiji plasman ostvario je u vježbi na tlu Tomislav Marković, koji je u Berlinu završio tek kao 11. s ocjenom 15,025. Marković je ovako slabim plasmanom propustio mogućnost nastupa na svjetskom prvenstvu, što bi se u listopadu trebalo održati u Japanu. Time je definitivno otpala i mogućnost da Marković izbori vizu za Olimpijske igre 2012. u Londonu. Pred nama je još jedan vrlo bogat osječki sportski vikend iz kojeg izdvajamo najvažnija događanja. Večerašnjim je prvim susretom između Zaprešićkog Intera i Šibenika otvoreno 24. kolo prve Hrvatske nogometne lige, u sklopu kojeg momčad Osijeka sutra gostuje u Zadru. Trener bjeloplavih Branko Karačić ovom prigodom ne može računati na ozlijeđene Dinu Špehara i Josipa Lončarevića, te Antona Maglicu koji odrađuje utakmicu neigranja zbog 3 žuta kartona. U ostalim susretima 24. kola prve HNL sastaju se još hrvatski dragovoljac i Slaven Belupo, Karlovac i Cibalija, Varaždin i Hajduk, Rijeka i Zagreb, Dinamo i Lokomotiva, te Split i Istra 1961. Ove subote na rasporedu je svih 9 susreta 24. kola 3. Hrvatske nogometne lige Istok, u okviru kojeg trenutačno 12. plasirana Osječka Olimpija u subotu od 16 sati gostuje u Slatini kod istoimenog domaćina. U nastavku prvenstva 4. HNL Istok u njenom 24. kolu ovog se vikenda sastaju Metalac Mladosti Zantina te Čepin Elektra. Istovremeno Osječki Grafičar Vodovod gostovaće kod Feška u Feričancima, a Višnjevac kod Doriolika u Orjovcu. Što se tiče dvoranskih sportskih uzbuđenja, sutra su u našem gradu na rasporedu 2 iznimno zanimljiva prvoligaška susreta. Prvo će u 18 sati u dvorani Zrinjevac rukometašice Osijek PSC Opela ugostiti zagrebačku Trešnjevku. Nakon višestruko vrijedne pobjede protiv Samobora, učenice trenera Kreše Modrića spremne su otkinuti barem dio bodovnog kolača i favoriziranim zagrebačkim rukometašicama, a što bi moglo biti presudno u grčevitoj borbi za ostanak u prvoligaškom društvu. Sutra navečer s početkom u 19 sati u dvorani Gradski vrt odbojkaši Murse započet će svoj drugi susret polufinala do igravanja za prvaka Hrvatske protiv zagrebačke Mladosti. Mladostaši su prije 2 dana lako poveli 1-0 u pobjedama u polufinalnoj seriji, a Osjećani će sada pokušati na domaćem parketu pružiti što jači otpor mladostašima. Za ulazak u finale do igravanja igra se na 2 pobjede.